U nastavku slikom idemo u Mostar. Gost dnevnika je Jerko Ivanković Ljanović, dopredsjednik stranke Radom za boljitak. Gospodine Ljanović, dobro vam večer i lijep pozdrav iz Sarajeva. Dobro večer vama i dobro večer svim cijenjenim gledateljima TV1. Evo ga, pozdrav iz Mostara. Hvala lijepa. Evo ga, prije tri dana u Zastupničkom domu Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine nisu izglasane izmjene Ustava Federacije koje ste predložili. Kako to komentirate i kakve u stvari izmjene boljitak predlaže? Nažalost, u Parlamentu Federacije se desila velika izdaja građana Federacije Bosne i Hercegovine. Političke stranke se nisu htjele odreći fotelja u kantonima za interes građana, nego su upravo zaštitili svoje fotelje u kantonima. Svaka čast i hvala pojedincima koji su imali snage da glasaju za ove izmjene Ustava, ali su političke stranke pokazale pravo lice da im nije interes građana, nego da je interes zadržati fotelje. Izmjenama Ustava smo predviđali ukidanje svih 10 kantona, predsjednika, podpredsjednika federacije, Doma naroda, federalnog parlamenta i uspostavu jednodomnog parlamenta i jedne efikasne vlade, čime bi uštedili negdje oko 500 miliona maraka na godišnjoj razini, što bi značilo da u sljedećem mandatu bi ušteda bila do 2 milijarde maraka, što bi izravno osiguralo 100.000 radnih mjesta u realnom sektoru i dobili bi osmijeh na lice u 100.000 porodica u Federaciji Bosne i Hercegovine. Znači, ukinuli bi 10 premijera, 95 ministara, 295 zastupnika, 58 izaslanika, njihove tajnice, vozače, pomoćnike, ljude koji su angažirani po ugovoru o djelu i cijeli taj birokratski aparat koji izjeda naše društvo. Odustajete li sada definitivno od te inicijative? Mi smatramo da je to jedini izlaz za Federaciju Bosne i Hercegovine i za njene građane koji su u velikom dužničkom ropstvu. Sada kad smo vidjeli da stranke ipak ne žele i nemaju snage da izglasaju takve izmjene, pozvat ćemo građane u federaciji da sami riješe ovo pitanje time što će u jednom velikom postotku izići na izbore i izabrati one koji će ovu odluku donijeti, riješiti se ovog velikog birokratskog aparata, stvoriti pretpostavke za budućnost naših mladih, za budućnost svih onih koji u ovom trenutku žele raditi i od svoga rada živjeti. Jučer ste imali sjednicu glavnog odbora u Banja Luci. Vaša stranka odlučena ulazi u razgovore u Republici Srpskoj o formiranju eventualnih koalicija. O čemu se konkretno zapravo radi? Na glavnom odboru u Banja Luci smo raspravljali o izlasku na opće izbore ove godine. Donijeli smo odluku da u federaciji izlazimo samostalno, a da u Republici Srpskoj ipak idemo sa nekim u koaliciju. Analizom smo došli do mogućnosti da razgovaramo sa dvije opcije. To je opozicioni blok u Republici Srpskoj koje čine SDS, PDP i NDP. I treći blok koji je nedavno formiran sa Demokratskom narodnom strankom na čelu. Tako da ćemo sa te dvije opcije razgovarati u narednom periodu. Nama je prvenstveno interes da vidimo tko će od njih biti spreman da prihvati mjere ekonomske politike koje mi želimo provesti i u Republici Srpskoj i u Federaciji, kao što je ukidanje doprinosa na plaće u proizvodnom sektoru, kako bi proizvodni sektor napravili konkurentnim i kako bi bio kreditno sposoban, kako bi mogao stvoriti nova radna mjesta, zapravo ovih 100.000 radnih mjesta koje smo trebali izmjenama Ustava riješiti, da pokušamo i drugim ekonomskim mjerama stvoriti pretpostavke da ih riješimo. U narednom periodu ćemo tijekom razgovora vidjeti tko je spreman da zajedno s nama rješava ova pitanja, bit će naš koalicijani partner na području Republike Srpske. Gospodine Ljanović, što uopće stranka Radom za boljitak očekuje od predstojećih listopadskih izbora, odnosno kakvu predizbornu kampanju konkretno očekujete? Hoće li preovladavati ekonomska pitanja i problemi ili ponovno nacionalistička retorika? Mi ćemo zagovarati da se razgovara o ekonomiji, jer se svi naši građani nalaze u teškoj ekonomskoj situaciji, u jednom velikom dužničkom ropstvu. Vjerujemo da će to prihvatiti druge stranke, jer se pokazalo u prošlosti da etnička retorika nas samo vraća nazad, vraća u prošlost, u ekonomsku propast i u dužničko ropstvo. Nadamo se da i mediji
neće dozvoliti da se manipulira na etničkoj osnovi, nego da svi oni koji žele u tržišnu utakmicu na izbore, da praktično se posvete onim ključnim temama koje naše građane brinu, a to je ekonomija. I vjerujemo da će građani na ovim izborima u daleko većem postotku izići na izbore, napraviti potrebne promjene kako bi stvorili pretpostavke da ne moraju bježati iz Bosne i Hercegovine trbuhom za kruhom, nego u svojoj domovini raditi i od svog rada moći živjeti. Gospodine Ilijanović, hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme i što ste gostovali i govorili za Dnevnik TV1. Još jednom lijep pozdrav iz Sarajeva. Hvala vama na pozivu i pozdrav svim cijenim gledateljima TV1 iz Mostara.